mi smo u tišini ovih zadnjih 9 mjeseci sa kolegama iz Hrvatske elektroprivrede pripremali feasibility studiju, dogovarali konzultante, pripremali novce za otkup zemljišta, sve ostale pripremne radnje, projektne dokumentacije za novi termoenergetski blok na Zelenom polju, znači novi termoelektrana toplana u Osijeku. To je vrijednost investicije od 450 milijuna eura. Imati u Osijeku investiciju 450 milijuna eura, u Hrvatskoj državi se to nije dogodilo, znači da, greenfield investicija u toj mjeri. Ono što je sramotno i što niko do sada nije brinuo, a to je da je 5% potrošača u regiji Slavonije i Baranje se snabdjeva sa proizvodnjom iz Slavonije i Baranje. Znači mi transferiramo i transportiramo energiju iz Plomina, iz Rijeke, iz Zagreba, iz hidroelektrana koje su po Dalmaciji u Slavoniju u 95% minusu, to su ogromni gubici u prijenosu. I sad smo se odlučili za veliku investiciju, odlučno je struka reagirala, sve ide svojim tokom i mislim da smo u ovim vijestima o drugim energetskim blokovima, Osječki je, počet će vrlo brzo biti dominantna energetska priča u Republici Hrvatskoj. To je nešto što sam svakako želio i pratiti, i pokrenuti, i podržavati, i kasnije realizirati. Koliko će se smanjiti potreba za uvezenom energijom nakon što ovo proradi? Pa ovo omjere, čisto da znate. Omjeri su takvi da elektrana u Osijeku će isporučivati 44% više energije Hrvatskoj nego nuklearna elektrana Krško. Svi pričamo o tom Krškom kao nešto. Je, veliko je, potrebno je, sve okej. Okay. Ali bit će daleko veća nego Krško. Biće al pari sa energijom iz Plomina, zato što mi imamo i toplinski konzum i kada se on pretvori u energiju, onda je ona na istom nivou kao. To znači da mi bitno povećamo svoju proizvodnju i smanjujemo naravno ovisnost o hidrološkoj godini i potrebu za uvezenom strujom. To će ozbiljno biti pripremljen projekt koji sigurno neće stati i mi ćemo ga realizirati. Rokovi? Rokovi sljedeća godina u proljeće u ovo vrijeme bi se trebao izabrati strateški partner. 2014. već zakopati, tako reći, prvu lopatu, a onda jednostavno 36 mjeseci je minimalan rok za izgradnju tako jednog velikog postrojenja, što znači da očekujemo negdje krajem 2017. i tako i u planovima Hrvatske elektroprivrede, krajem 2017. da je na mreži. Onda naravno nova zapošljavanja. Tijekom dok se blok radi, stotine radnih mjesta, kada pustimo u funkciju, lokalna samouprava dobija cirka 20-ak danas, možda ćemo i dići tu kvotu, 20-ak milijuna kuna, znači grad Osijek dobija. Da ne govorim o drugim efektima, dizanja bruto društvenog proizvoda, održavanjima i tako dalje. Znači, cijela osigurana i opskrba energijom i najjeftinijom mogućom energijom, zato što će onda industrijska para i toplinarstvo imati jeftiniji energent, jer je veći blok, pa je onda i isplativost puno veća. Tako da su toliko pozitivni efekti, jako sam sretan zbog toga. Ombla je 60 MW. Sam za usporedbu, Osijek će biti između 450 i 500. Znači, to je 8-9 puta više. Znači, 8 puta više ćemo energije proizvoditi u Osijeku našem. A cijela država priča o Ombli. Nego u Ombli. Pa čisto da kompariramo. E sad dajmo na Omblu. Šta se dogodilo? Krajem 2011. godine potpiše se ugovor sa EBRD-om, Europskom bankom za obnovu i razvoj, o financiranju projekta Omble. I EBRD potpiše taj ugovor, osigura sredstva, naplaćuje pasivni kamat, znači naplaćuje kamate tijekom nerealizacije sredstava. Hrvatska elektroprivreda nema dokumentaciju, nema studiju utjecaja na okoliš koja je prošla, znači koja ima sve uvjete, i ne može krenuti s radovima. Mi sada završimo studiju, prvo završimo feasibility, završimo studiju utjecaja na okoliš. Dođemo u fazu da idu dodatni uvjeti za okoliš. Trajat će još godinu, dvije dana. U proteklih dvije godine, godinu i pol dana, nas je taj odobreni kredit Hrvatsku elektroprivredu koštao 10 milijuna kuna. Stoje novci. Ne možeš ih povući, ali ne možeš krenuti, ali ne možeš dozvole. I ja sam predložio i Hrvatskoj elektroprivredi, a EBRD sa svoje strane, dajte raskinimo taj ugovor. Ako će se čekati ispunjavanje svih uvjeta iz ekološke studije i studija utjecaja na okoliš, godinu, dvije dana, pa što ćemo potrošiti još 20 milijuna kuna na neki odobren kredit, kada se steknu svi uvjeti, kada dobijemo sve dozvole, no ćemo naći financijera. I to vam je cijela priča o Ombli. Mi danas imamo najveći problem. Da mi u godini kad smo u krizi, 2012. godine, nama štednja građana poraste za 7 milijardi. U trenutku kad nema novaca, nama štednja poraste. Znači da je to. Pored toga, gospodarstvo nam se razdužilo. Mi smo 12 gospodarstva, realni sektor,
je 12 milijardi kuna vratio bankama u 2012. godini. Mi smo 20 milijardi kuna, mi smo se razdužili u prošloj godini, generalno kao država. Znači, realni sektor i građani su vratili 20 milijardi kuna u trenutku krize. Mi trebamo potpuno zamijeniti teze. U krizi se zadužuješ. U krizi se ideš u zaduženje da bi pokrenio točak koji će kasnije vratiti u razvoj. Zašto građani, oni koji imaju, oni rijetki koji imaju, zašto štede? Ne vjeruju da će biti sutra bolje. Zašto poduzetnici vraćaju kredite? I to je taj optimizam koji nam je potreban. I zato mi treba plus. Da li je plus 2? 0,2? 0,7? 0,5? Manje je bitno. To je pitanje poruke da smo ispoštovali plus i da smo krenuli uzlazni trend. Hoće sljedeće godine biti 1,5, 1,7, 1,2. Mm-hmm. To tim ljudima koji idu u potrošnju nije prebitno. Mi da smo u prošloj godini potrošili 20 milijardi kuna, potpuno su drugačiji. Znači, da nismo se razdužili, samo da smo na nuli, ne da smo išli nova zaduženja. Uh-huh. Drugačiji bi bili brojevi na bruto društvenom proizvodu za 1%. Je li još uvijek aktualno davanje autocesta u koncesiju? Je. Monetarizacija, da. Uh-huh. Kako ne? Naravno da je, pa to ministar Hajdaš se priprema. Mislim da će model izabrati, nemojte me zadržati točno za riječ, krajem uh-huh. 6. mjeseca se treba izabrati model koncesijski. A ja mislim da će to u ono jesen, 9. 10. mjesec odluke uh-huh. padati. Pa mi znate mi koji je to najveći benefit. Prvo, smanjujemo vanjski dug, najveći su nam krediti upravo na izgradnjama autocestama. Uh-huh. I mi sa nekoliko milijarde kuna direktne skidanje tereta i kredita koje danas država kroz Hrvatske autoceste vraća, i u biti imamo, bit ćemo najmanje zadužena zemlja Europe. Ako uspije monetarizacija u punom smislu, samo znate, u udjelu u bruto društvenom proizvodu. Da. Tako da, to je najveći benefit. S druge strane, smanjuju se naravno troškovi na održavanju, naplati. Mi čim je javni sektor sve sporije, skuplje i upitno, uh-huh. a privatni sektor to drugačije ustrojava. Ja sam pobornik toga i nema razloga da to ne podržim. Prodaja HPB-a i Croatia osiguranja, kako ide? Ide isto svojim tokom, nema srljanja tu. To se ne prodaje da bi se namakli novci. Znači, nego? Nego da bi u stvari otvarao tržišta. Ne treba se država baviti sa stvarima kojim se ne treba baviti. Mi, danas se država može upetljati u bilo koji biznis. A to nisu strateške djelatnosti. Znači, to nije prijenos. Znači, ja to nisu govorim, vode, šume. Znači, vode, šume. U Hrvatskoj elektroprivredi, mi smo danas vlasnici svega. Mi moramo biti i trebamo biti uvijek vlasnici prijenosa. Da ćemo biti vlasnici pojedinog proizvodnog bloka 20%, 50%, 75%. O tom potom. To ne treba inzistirati, recimo. A izgleda kao vlasnik termoelektrane moraš biti. Ne, to nije strateški. Šume, vode, prenos, cijevi, JANAF, Plinacro. To su žile kucavice. To se ne daje ni po kojoj cijeni. Moj prijatelj je bio predsjednik uprave u Plinacro. To je javna priča. Mladen Antunović. Svi znaju. Sam studirao. Kao i ovaj. Kao i Tomislav Šerić. I ja kad sam postao ministar, ja sam s Mladenom razgovarao o ciljevima Plinacra, kako funkcioniraju. Oni imaju 5 članova uprave. Prije bila jedan. 5 članova uprave. Posuđali se međusobno. Ne ide dobro. Realizacija investicija planiranih 60%. I Plinacro nema previše investicije, ali ne funkcioniraju. I vidim da sustav po vertikali upravljanja tom tvrtkom ne funkcionira. I Mladen sam kroz razgovor zaključi, kaže, Ivanja, možda je najbolje, očito da mi ne ide upravljanje ljudima, a da se ja pomaknem sa tog mjesta, nađi neko rješenje. I mi se dogovorimo, ok, Mladen se povuče, dođe čovjek koji nema veze sa strankom. Znači, nije stranački. Počne se pisati o tome kako sam ga izvukao iz šešira nekog no-name tipa i kako to nije dobro raditi. Maknuti svog prijatelja, staviti nekoga koji je 20 godina u Plinacro. Stručna osoba koju sam osobno upoznao, provjerio njega njegova osnovna znanja, dogovorili se oko ciljeva, šta očekujem ja od njega, kako on to misli napraviti, ok. I onda dolazimo na HEP. Dakle, tamo kad sam kandidirao Tomislava Šerića, je sad onaj kriterij kad mi prijatelj odlazi, sad kad prijatelj dolazi, kaže, pa ne možeš prijatelja. Tamo ne smijem prijatelja otjerati, a ovdje ne smijem prijatelja ne otjerati. Nisam Mladena otjerao. Ja sam, no, odrekao se prijatelja. Da, a ovdje ga ne smijem dovesti. Zato što je potpuno irelevantno da li on ima prijatelj ili nije. Hrvatska elektroprivreda je krenula u restrukturiranje koje nije dobro. Potrošili su novce na način koji nije trebalo trošiti, po meni. Kapitalne investicije su bile potpuno nepripremljene. Jedino je Osijek išao svojim tokom i u krajnjoj liniji i Ombla i EBRD to dokazuju. Mogli su to prekinuti prije pola godine, godinu, ne bi platili 8 milijuna kuna bez veze EBRD-u. Struktura u upravi potpuno nije funkcionirala
I to je zahtjelo ovu promjenu. I ja sam procijenio da je čovjek koji se završio tehnički fakultet, nakon toga završio menadžment na uglednom pariškom univerzitetu, znači da ima taj sinergiju znanja menadžera i elektrostruke, da bi bio ok i predložio ga vladi, premijer ga prihvatio i to je cijela priča. Znači, ne treba tu neku dubinu gledati. Paralelno sa Tomislavom Šerićem, imenovan je član uprave za investicije i razvoj, Perica Jukić. Čovjek koji je 20 godina u HEP-u, ugledan HEP-ovac, pristojan, obrazovan, znalac u struci, poštivan unutar HEP-a. Nikoga nije primijetio, ne stranički.